Nakon 6 godina Sarajevo je u gradskom derbiju uspjelo u jednoj prvenstvenoj utakmici pobijediti Željezničar. Konačan rezultat bio je 0-1 u ispod prosječnoj nogometnoj predstavi, specifičnoj za derbi mečeve posljednjih nekoliko godina. Najljepši dekor pririjedili su navijači obje momčadi, kojih je danas na Grbavici bilo 10.000. Do 22. minute akteri nisu ponudili ništa, bilježimo samo povredu Pelaka, kojeg je zamijenio Vladavić. Kuriozitet je da je Vladavić bio najavljen u početnoj postavi Željezničara, a onda izostavljen zbog navodne povrede. Prvo je zaprijetilo Sarajevo, nakon dobre akcije Repuha, Emir Obuća nije najbolje primio loptu. Nedugo kasnije u šansi za goste bio je Mačkić, dojeme da je mogao daleko bolje šutirati iz ove situacije. Nakon toga period igre u kojim je Željezničar imao svoje šanse najbolju i to u cijelom meču, domaći su kreirali u 42. minuti. Nakon lijepe akcije Vladavića i Žerića šutirao je Avdić, no siguran gol spriječio je Zukić. U sudijskoj nadoknadi vremena ponovo je pokušao Avdić, a Lajm je ovoga puta bio siguran. U nastavku Sarajevo je bilo dosta opasnije, ako bez pravih prilika u nepretjerano kvalitetnom, ali borbenom nogometu sa obje strane. Ovo je prilika Obuće, Efendić je zaustavio njegov udarac. Nedugo zatim na drugoj strani pokušaju Rašić, promjene rezultata i dalje nije bilo. I kada se činilo da bi 87. gradski derbi mogao završiti bez pobjednika, Sarajevo matiralo plave sa Grbavice u samo dva poteza. Loptu je ispucao Alajm, a Matija Matko majstorskim pogotkom odlučio ovaj susret. Igrao se 84. minut, ostalo je 0-1. Poslije 6. maja 2000. godine i triumfa na Koševu 4-1, Sarajevo uspjelo ponovo pobijediti Željezničar. Ipak smo više željeli, više smo htjeli, na kraju nam se to i nagradilo. Za naš vrlo važna pobjeda, što kažu, tradicije su tu da se ruše, drago mi da smo mi ti koji smo srušili tu tradiciju 6 godina. Za 2 dana nam je narodna utakmica, moramo se pripremati za dalje i tako. Vidjeli ste i sami, 90 minuta Sarajevo uputilo samo jedan šut. Mi smo imali jednu 100%-nu priliku gdje je Zukić izbio sa gol linije i jednu polu priliku gdje je Buba bio sam, išao prema golu, međutim nije se najbolje snašao i ta je šansa propala. Drugo poluvrijeme su igrači, vidi se dosta da su bili umorni od same važnosti utakmice. Utakmica kao utakmica, opet sam ja to napomenuo 1000 puta, da neće biti neki kvalitet, što se i ispostavilo. Ja kažem, i ovaj put navijači su bili igrači. Sve u svemu, vječiti derbi u kojem ponovo nismo mogli uživati u igri na terenu. Ostaće zabilježeno da je Željezničar izveo možda i najmlađi sastav u gradskim derbijima u posljednjih nekoliko godina, dok je Sarajevo osvojilo vrlo važna 3 boda, koja će možda biti na kraju i presudna u borbi za prvaka Bosne i Hercegovine. U 84. minuti pobjegao je odbrani Želje i preciznim udarcem primorao golmana Efendića na kapitulaciju. Očekivao sam ovoga, imao sam samo pouzdanja da ću zabiti gol. Eto, stvarno sam imao ovoga, nisam bez veze najavljivo. Znate, kad to je stvarno kod igrača tako, ja mislim, kod mene je barem tako, kad imaš neki osjećaj, onda ja sam još dao svoj 100% da ga zabijem i eto, na kraju odlučilo to ide. I opet smo na 3 boda i ja mislim da ovoga, ako će se sve dalje regularno odvijati, da imamo velike šanse za titul. Prvo ime plavih, Admir Vladavić, nakon dosta peripetija ipak se pojavio na terenu, i to umjesto povrijeđenog Albina Pelaka, koji je odmah na start utakmice na nosilima iznešen sa terena. Sumnja u odluke struke i doktora u slučaju Vladavić sasvim je razumljiva. Treba primiti injekciju, pa ne treba, pa hoće igrati, pa neće. U početku, kad sam izašao u prvi 5 minuta, osjećao sam bolove u zadnjoj loži, bez obzira što je mišić dobro bio i zagrijan, probadalo me, ono, nisam mogao, ali tražio sam da se zagrijem svi 20 minuta, jel? Šef je došao i rekao je onaj, da. Ne, prije toga rekao sam Haricu, ali hoću da dovede još jednog igrača na zagrijavanje i oni su odlučili da počne onaj. Bilo kako bilo, fudbaleri Sarajeva popravili su samopouzdanje. Borba za titulu još nije gotova i neće biti do posljednjeg kola. Što se tiče Željezničara, ništa novo ako se kaže da plavi sve karte bacaju na kup. Srijeda u Širokom Brijegu ponudit će mnoge odgovore kada je u pitanju bliska budućnost starijeg sarajevskog premijerligaša i ljudi koji ga vode.